Vikend Flash otvaramo posjetom od Ozgor. Na Srđu se nacrtao premijer Zoran Milanović kako bi županu Nikoli Dobroslaviću uručio povelju jer je Dubrovačko-neretvanska županija sad i konačno cijela razminirana. Naša županija druga je u Hrvatskoj u potpunosti očišćena od minsko-eksplozivnih sredstava zaostalih iz Domovinskog rata, pa je uručenje i sastanak morao biti u simbolu otpora i pobjede nad agresorom tvrđavi Imperial na Srđu. Posljednja mina koja je pronađena u našoj županiji imaće posebno mjesto u Muzeju Domovinskog rata. Ovog vikenda otvoren je Međunarodni festival animiranog filma NAF 2014. i okupio obožavatelje crtića i djecu i odrasle. Do srijede ljubitelji animiranih filmova mogu u njima uživati uz besplatan ulaz u ljetnom kinu Slavica. Festival se istovremeno odvija u Dubrovniku, Neumu i Mostaru. Natjecateljski dio programa popunjen je sa 600 animiranih filmova, dok će dubrovačka publika moći pogledati njih 50-ak. Nakon mnogobrojnih nastupa i mnogobrojnih uspjeha, plesni studio Lazareti održao je ovog vikenda u ljetnom kinu Jadran završnu produkciju. U programu su sudjelovale sve polaznice studija uzrasta od 4 do 19 godina, a pridružili su im se i gosti iznenađenja. Tradicionalni rock festival na otvorenom Puntižela po 14. put održan je u parku Strježice u Mlinima. Vrhunac večeri bio je koncert legendarne riječke grupe Led 3, a prije njih nastupili su i mnogobrojni domaći bendovi. Puntižela je zaključena svirkom Gruhaka, jedan od najboljih open air rock festivala u Mline doveo nekoliko stotine ljubitelja dobre glazbe na otvorenom. Vikend je kao i obično vrijeme za prometni kaos. Ovog puta prouzročio ga je neodgovorni vozač. Usprkos pravilnicima i odlukama i prometnim redarima koji odnedavno aktivno djeluju u gradu, gužve i zastoji su neprekidni. Desetak autobusa Libertasa i osobnih vozila blokirao je jedan neodgovorni vozač talijanskih registracija koji je bez puno problema parkirao svoje vozilo na kolniku i nestao. Američke NBA zvijezde, članovi LA Clippersa, na godišnjem su odmoru u Dubrovniku i već pri prvom dnevnom izlasku napravili su pravu pomamu. Kupali su se na banjama i svojim akrobacijama izazvali veliku pozornost. Ekskluzivni video Dubrovnik TV Neta obišao je cijeli svijet jer smo kao i obično bili korak ispred svih. Objavili su ga svi bitni svjetski portali, a i same NBA zvijezde svojim su se odmorom pohvalile na svim društvenim mrežama. U dubokoj ljutoj ovog se vikenda dogodila prometna nesreća u kojoj je kombi vukovarskih registracija prešao u suprotnu kolničku traku i frontalno se sudario s Renaultom Clio dubrovačkih registracija. Nesreći je kumovala brzina i neiskustvo vozača kombija, a sudionici su zaradili i tjelesne ozljede neopasne po život. Vikend Flash završavamo intervencijom glisera pomorske policije. Najprije su ga u punoj brzini snimili kupači s Copacabane. Gumenjak pomorske policije uputio se na intervenciju i između grebena i hotela Palace pronašao Francuza, ukrcao ga na gliser i prevezao do hotela u kojem je odsjeo. 50-godišnjak je usput zaradio i prekršajnu prijavu.